Tema našeg sastanka je bilo kako bi ovaj Marijanski kongres duhovni, koji je ove godine po prvi put održan, bio tradicionalan i kako bi u buduće Splitsko-dalmatinska županija, kao što je uostalom i ove godine bila velika podrška održavanju tog kongresa. Konkretno smo se dogovorili da će se sastaviti jedan organizacijski odbor koji bi to pratio, koji bi osmišljavao te aktivnosti i da uz Marijanski kongres u Sinju se dogode i nekakve druge aktivnosti kao popratne aktivnosti, primarno za mlade. Ovaj sastanak susret jest jedna sjajna ideja čiji je cilj vjerski turizam propagirati, odnosno sve učiniti da ne samo svetište Čudotvorne Gospe Sinjske, nego i brojna svetišta diljem naše ovaj domovine, a jednako tako i šire, da budu ovaj povezana, da na tome polju ovaj sve učinimo kako bi i našu županiju, jednako tako i Sinj kao takav, približili brojnim hodočasnicima. I hvala ovaj županiji da je tako otvorena za suradnju i da želi pomoći na tome polju. Došli smo ovdje da se zahvalimo za podršku prilikom održavanja Kongresa duhovne baštine Marijanski svetišta kod našeg župana, dožupana i pročelnice Mateje Dorčić, koji su nam uistinu pomogli u realizaciji cjelokupnog projekta, koji se pokazao kao nešto jako fantastično i izvrsno za sam grad Sinja i cijelu Splitsko-dalmatinsku županiju, upravo zbog revitalizacije i staze Gospe Sinjskoj, ali i davanje dodatne dimenzije kroz Kongres duhovne baštine Marijanski svetišta, da pokažemo koliko je to moguća sinergija između upravitelja svetišta i svetišta na području Republike Hrvatskog i jednog, znači svjetovnog turističkog aspekta.